Dobrodošli natrag, gledate N1 studio uživo. Mi nastavljamo dalje s našim programom. U tijeku je predstavljanje zakona o hrvatskom jeziku koji će danas biti upućen u javnu raspravu, taj prvi materijal. Meni se u studiju međuvremenu pridružila saborska zastupnica Urša Raukar iz stranke Možemo. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledateljima i gledateljicama. Pa evo da krenemo s tim aktualnim. Puno se polemike već prije upućivanja ovog zakona u proceduru diglo u javnosti na pitanje treba li Hrvatskoj zakon o hrvatskom jeziku u 21. stoljeću. Čuli smo u uvodnom dijelu, ministar Fuchs je rekao da ga većina zemalja ima, da smatra da je njegov cilj da zaštiti poziciju hrvatskog jezika kojem, kako je naveo, treba sustavna i stručna skrb. Je li ovaj zakon potreban Hrvatskoj? Pa, prije svega ja moram reći da nisam vidjela taj predlog zakona. Evo danas kad te čuju pa ćemo ja vidjeti detalje. Naravno, svi ćemo to pogledati, detalje, tako da mi je teško komentirati bez znanja kakav je tekst napravljen, ali svakako ono što postoji ta jedna, naravno, bojazan a priorna, jer ako se sjetimo 90-ih zrakomlata, ovih dalekovidnica i ostalih riječi koje su se nasilno pokušavale ugurati u jezik, pa kad znamo da su neki članovi radne skupine koja je radila na tom jeziku zagovarači ustaškog pozdrava, onda zaista čovjek ima pravo na bojazni kakav je to zakon. Priča se da neće biti sankcija, ali da se drugim zakonima te sankcije mogu primijeniti i tako dalje. U svakom slučaju, teško je jezik obuhvatiti zakonom, jer jezik je živi organizam, jedna stvar koja se mijenja gotovo svaki dan. Ja to mogu govoriti jer sam u kazalištu prije Sabora bila 38 godina i akcentuacija se bitno promijenila u ta 4 desetljeća od onoga što sam ja učila na akademiji kao standard. I do čega je to kroz 4 desetljeća se izmijenjalo. Ono što svakako nedostaje u Hrvatskoj, rekla bih, to je svijest o ljepoti hrvatskog jezika i o potrebi čuvanja tog jezika, pa se usuđujem reći na nekim televizijama se doista govori ispod ljudskog dostojanstva, da tako kažem. Recimo, suprotan primjer je Hrvatski radio, gdje imate zaista vrsne spikere i vrsno govorenje hrvatskog, baš da bude, da je lijep, da je melodiozan, da je bogat. Ono što se isto tako može primijetiti da i građani, a i stranke koje pripadaju, recimo, to desnom spektru, su baš one stranke koje se i one snage koje se izrazito zalažu za zakon o hrvatskom jeziku, a pritom govore stravično i pišu nepismeno. Tako da, sva što tu ima oko hrvatskog jezika, svakako nadam se da se neće bosanski i srpski filmovi prevoditi ili srpske i bosanske predstave prevoditi, mislim s titlovima. Nadam se da nam se neće nametati dalekovidnice i zrakomlati. O svemu ostalom ću vrlo rado komentirati kad vidimo tekst i što točno unutra stoji, na koji način je to argumentirano i što bi nam se zapravo trebalo promijeniti u svakodnevnom životu nama, građanima, kada govorimo i koristimo hrvatski jezik. Jedna druga tema koja je zapravo i vezana uz ovu, jer dok smo slušali danas i ministra Fuchsa i ministricu Obuljen o važnosti hrvatskog jezika, važnosti zaštite hrvatskog jezika u svakom smislu, pa i onom akademskom, imamo, rekla bih, aferu koja traje ili događaj koji traje, a oko kojeg se još nije zauzeo neki konkretan stav akademske zajednice u Hrvatskoj. Bilo je pojedinačnih reagiranja, sasvim sigurno ne sa strane institucija, a to je priručnik koji je ministar obrane Mario Banožić priložio kao dokaz za svoje napredovanje u zvanje izvanrednog profesora.
taj priručnik, koga je god pročitao s bilo koje pozicije, slaže se s ocjenom da je zapravo nije materijal koji bi se u bilo kakvom akademskom smislu da. Mogao i trebao koristiti, a kamoli za prelazak u napredovanje i u drugo zvanje za koje mnogi i profesori na fakultetima i znanstvenici rade godinama. E sad, vjerujete li vi da će tu doći do neke revizije? Znamo što se dogodilo u slučaju Vice Mihanovića i njegovog da. Doktorata u Splitu. Mislite li da će ovdje institucije reagirati? Pa, trebale bi, naravno. I trebale su već. I Vice Mihanović je trebao ostati bez doktorata. Da postoji nekakva konzistentna akademska zajednica u Hrvatskoj. HDZ je, nam je oduzeo nezavisne institucije od sukoba interesa, povjerenstva za sukob interesa, pravobranitelj do državne revizije, da sad ne objašnjavam sve. I ovo pokazuje da je HDZ sebi uzeo i jedan dio akademske zajednice. Tu smo naučili isto tako povodom primjera ove idiotarije koje, ja ću to tako nazvati, vrlo, vrlo direktno, koju je ministar Banožić dao kao dokaz ili kao jedan od kriterija da bude izabran u izvanredno zvanje profesora, je sasvim sigurno takva sramota. Problem, da, to ono što sam htjela, to što smo naučili da postoji nešto što se zove akademska zajednica HDZ. To je vrlo jedna, ja sam baš pogledala jučer malo što je to, pogledala sam njihov statut i te njihove dokumente. Tu je predsjednik Davor Filipović, to je zanimljivo. Njihovi ciljevi su uspostavljanje među inim stvarima i zadaci su uspostavljanje suradnje sa akademskim institucijama. Pa vidimo da je uspostavljena izvanredna suradnja sa Osječkim ekonomskim fakultetom, dapače. I tamo se na traci proizvode doktori, izvanredni profesori, pa će vjerojatno i redovni, i emeritusi, i sve što je god potrebno, vjerojatno zato da se napuni ta akademska zajednica. E sad, ono što je ogroman problem ovoga društva, dobro, bilo bi u redu da ta akademska zajednica koja, kako kaže, okuplja intelektualce i akademske građane u HDZ-u, reagira. Mm-hmm. Dobro, to se ne čudim da oni ne reagiraju. Ali, ne reagira nitko iz akademske zajednice. Mm-hmm. Ne reagira da ekonomski fakultet, to smo vidjeli što radi u Osijeku, ne reagira ekonomski fakultet u Zagrebu, ne reagiraju sveučilišta, ne reagira ni Akademija znanosti i umjetnosti. Dobro, tom se isto tako ne čudimo puno, jer tamo im je u drugom mandatu predsjednik koji je bespravni graditelj. Dakle, događa se nešto, ta šutnja akademske zajednice zapravo sudjeluje u takvom jednom obezvređivanju znanosti. I šta će vrijediti jedan doktorat nakon Vice Mihanovića? Šta može vrijediti to da je on od njemu je ostavljen doktorat sa preko 80 ispravaka, to je nepoznato. Uz ispriku. To je bilo ono šta znači što, se dobilo sa strane ekonomskog fakulteta u Osijeku. Nekakva poanta te akademije, znanstvene zajednice trebale bi biti ono vršnjačko recenziranje. Mi sada dolazimo u tu situaciju da većina odbija šutiti, ne bi li im se ili ne bi li nešto postigli za sebe ili jednostavno da sebe ne dovedu u loš položaj. Tu se sam smisao, barem se meni čini, akademske zajednice, te koju nazivamo, gubi ako se ne može govoriti i nazvati stvari pravim imenom. Pa, šutnja akademske zajednice je problem već desetljećima, ali mi živimo u Hrvatskoj u kojoj je iseljavanje enormno. Odlaze nam mladi, odlaze nam educirani, odlaze nam obrazovani, odlaze nam ti doktori znanosti i ti neki koji bi trebali kroz život postati izvanredni i redovni profesori. I ostaju ljudi, da sam se otvorila, teorijska paradigma rasta trajnog propusnosti. Znači, uspostavljena je trajna propusnost za doktorate, za izvanredne profesure, a paradigma rasta isključivo prevara, pa evo i u akademskoj zajednici. I zaista zaključak je zapravo dramatičan,
Jer to pokazuje da HDZ uzima i znanstvenu zajednicu, a znanstvena zajednica na to šuti, osim što sam ja vidjela u medijima je reagirao akademik Silobrčić. Ja se pitam zašto ne reagira akademik Reiner. Pa on je priznati znanstvenik izvan granica Hrvatske. Zbog čega nema apsolutno nikakve reakcije iz znanstvene zajednice. Znači, oni se s tim slažu, oni učestvuju u uništavanju znanstvenih kriterija, znanstvenih postignuća, doktorata, profesura, a da ne kažem kak će takav jedan Banožić, kom će on predavati, šta će on predavati, da se podaci ne prenose samo disketama ili da je e-mail vrlo koristan i brži od normalne pošte. Kome će on to predavati? Pa ja koga mislim, će on educirati? Da bi, ne znam, ne mogu zamisliti te studente koji bi to slušali. Pa oni će isto šutjeti kao što šuti akademska zajednica. Da, svi dobro, će šutjeti, ne? Jer su svi se bore i boje za sebe. A zašto se boje? Zbog čega se itko išta mora bojati reći u ovoj zemlji? A boje se ljudi. I misle da im je pametnije da šute. Da im je oportunije. I da im je oportunije. Dobro, i zbog toga sve propada. To isto ovisi o pojedinca i o nekakve odgovornosti i hrabrosti, da tako kažemo. Ali atmosfere u društvu. Točno, jer su, da. Mnogi su vidjeli kod drugih koji su nešto se usudili reći da su za to bili na ovaj ili onaj način nevidljivo kažnjeni. Kako su prema tome, to nije samo pitanje hrabrosti pojedinca. To je pitanje odgovornosti cijele akademske zajednice. Ne mora samo jedan pojedinac. To treba se dignuti Akademija znanosti i umjetnosti na noge, treba se dignuti Ekonomski fakultet u Zagrebu na noge, treba se dignuti Osječko sveučilište na noge i reći dosta. I tu neće onda pojedinac stradati. Vidjet ćemo, mi ćemo u svakom slučaju nastaviti dalje pitati i slati upite dok ne vidimo neke reakcije. Htjela sam da prođemo još jednu ili dvije teme koliko stignemo. Pitanje odnosa premijera Plenkovića i predsjednika Milanovića. Čeka se hoće li ovaj tjedan ipak se postići dogovor oko imenovanja ravnatelja Vojno-sigurnosno-obavještajne agencije. Mislite li vi da je moguće da se postigne dogovor ako znamo kako je išla procedura zadnji put, ili da se jednostavno produži sad ovaj mandat tehničkom vršitelju dužnosti ili kako se naziva? Pa, naravno da bi za dobrobit cijele države bilo u interesu da se postigne dogovor. Dogovori se ne postižu zato što nema dobre volje da se dogovori postignu. Naprosto je izgleda zabavnije i važnije njima da dokazuju tko je u pravu, tko je moćniji, tko je veći borac za pravdu, tko je ovo, tko je ono, nego da se postigne nekakav dogovor. I što se tiče Vonsa, moram reći da je tu bih se stavila na stranu predsjednika Milanovića. Ne bi uvijek bila, nisam bila na njegove strani, ali ovaj put mislim da to da se njega potpuno isključuje na takav način na koji to radi premijer Plenković je naprosto, kako bih rekla, protuzakonito i protuustavno. Prema tome, trebalo bi malo smanjiti svoj ego i razmišljati o dobrobiti Hrvatske. Ne samo taj problem postoji, cijeli problem ambasadora, veleposlanika, sve to stoji. Stvar. Znači, to je jedno područje koje je užasno važno za Hrvatsku, a koje stoji zbog nekakvih ega, a sa malo smanjenim osjećajem za javno dobro i za to da imaš dužnost se time pozabaviti i riješiti u dogovoru. Premijer kaže da nema namjeru razgovarati s predsjednikom, da nigdje u Ustavu ne piše da on mora osobno s njim razgovarati, da se to može odvijati i pisanim putem. Predsjednik Milanović inzistira na nekim dogovorima u paketu. Oni obojica pretendiraju na još jedan mandat. Koliko dugo ovo može trajati? Mislim da negdje sam vidjela podatak da do kraja godine nećemo imati ni jednog imenovanog ambasadora. Svima će biti mandati u produljenju i u trajanju. Pa za to su odgovorni obojica. Rekla bih i to je velika sramota za Republiku Hrvatsku. Ne samo što je enormna sramota za jednu zemlju da nema imenovane veleposlanike, nego to je i šteta.
jer naprosto se ne događaju svi oni poslovi, sve one stvari koje se moraju događati i dakle prezentacija gospodarstva, ovo ono, da sad ne idemo u tu cijelu analizu, mm-hmm. što rade veleposlanstva i veleposlanici za Republiku Hrvatsku, i ja smatram da je to je enormna šteta i naprosto neodrživa situacija. I ja ne znam, meni se čini da ponekad kao da su ona neka dva dečka od jedno 90 godina koji se inate jedan drugome, samo što oni nemaju 10 godina i vode državu. Ne igraju se na obližnjem parkiću, nego vode državu, dvije najznačajnije funkcije uz predsjednika Sabora, i smatram da je to jedna nevjerojatna neodgovornost prema u toj istoj državi. Naša posljednja tema danas u emisiji je izvanredna sjednica Sabora koja je održana na temu HEP-a. Je li ona po vama polučila ono što je oporba s njom htjela, ako nakon toga na preskonferenciji predsjednik vlade kaže vidjet ćemo što ćemo napraviti, neka prođe ljeto, čekamo još sve podatke? Da. Pa to nije bila sjednica samo o HEP-u, samo da podsjetim, bila je sjednica i o štrajku u pravosuđu. Ja smatram i uvjerena sam da je ta sjednica itekako bila potrebna i da jest polučila neke rezultate. Ako ćemo govoriti o HEP-u, to je sasvim sigurno to da HEP nije, što je očito bila intencija i kako premijera Plenkovića, tako i glavnih aktera Barbarića, Filipovića, Milatića, da to padne u zaborav preko ljeta pa idemo dalje, jer tih afera imamo, one dolaze na traci, tako da se brzo zaboravljaju. Međutim, izvanredna sjednica Sabora je učinila to da se to preko ljeta ne zaboravi. Dapače, iznijeli su se i neke nove činjenice i sada je potpuno jasno da se radi o okršaju unutar HDZ-a. To je svakom građaninu u ovoj državi jasno. I da se prepucavaju, pitanje je koje adute ima Barbarić, koje adute ima Filipović, tu je nešto manje važan Milatić u smislu aduta, ali sigurno ne manje kriv. A šta se uopće događa i sa premijerom Plenkovićem? I čime ova trojica zapravo drže u ruci, da ne kažem što gore, i pre samoga premijera koji ne donosi odluku? I nada se da će se to nekako zaboraviti. Ali svakako ja mogu reći sa strane Možemo da se to neće zaboraviti i da ćemo na to podsjećati stalno, jer naravno da bi bilo jedino normalno da su sva trojica ta dala ostavke isti čas 29. ili 36. Međutim, ostavka je nešto što je potpuno nepoznato u smislu političke kulture u HDZ-u. To ne postoji, to u ovom novom, kako ga voli premijer si tepati, novom HDZ-u, to uopće ne znaju šta bi to bilo. I onda je premijer trebao smijeniti nekoga, nije smijenio nikoga, znači netko ga ucjenjuje, netko ima nešto o njemu i onda sad on pregovara s tim ljudima. I sad ćemo vidjeti, a nećemo dozvoliti da se to zaboravi, dokud će ti pregovori dovesti da te sve stvari izađu van. Kao što da se i objasni uloga PPD-a i cijele te priče oko 63% kupnje plina u momentu kad baš PPD ima takve minuse koji su 4 puta veći od ikad izraženih minusa u takvim situacijama prodaje viškova plina. I baš tada on ima takve minuse da može otkupiti 63% jeftinog plina. To sasvim sigurno su sve indicije, pa i za policijske i USKOK istrage, sasvim sigurno. A ovo što se događa u HDZ-u, to ne treba pustiti na miru i javnost to treba propitivati, i mi smo zato tu da to propitujemo. Samo bih još jedno rekla kako je zanimljivo da je upravo Filipović i predsjednik akademske zajednice ove koja je zadužena u županiji potpredsjednik, a njegova urednica je tajnica. A osim toga, ta urednica koja je tajnica u toj akademskoj zajednici, ona je istovremeno u Vijeću za znanost, visoko obrazovanje i tehnološki razvoj koji je osnovao Sabor. Ja se sad pitam, da li će ti članovi vijeća tog se zapitati ko to sjedi s njima, ko je odobrio takvu glupost, a ne udžbenik, to je bedarija najgore, najstrašnija moguća na svijetu. Pa koja je ta žena? Pa da li ona možda dezavuira to vijeće?
Da li će se postaviti bilo kakvo pitanje? Sve to zajedno treba držati na obzoru i svakako ćemo se potruditi da podsjećamo i premijera, kako tako i Filipovića, tako i direktora i cijelu upravu HEP-a, a nećemo zaboraviti niti tajnika državnog za energetiku gospodina Milatića. Dobro, evo, znači bit će vruća jesen kao i svaka koju najavljujemo u političkom smislu. Vama hvala za sada. Hvala što ste bili gošćenje. Hvala vam puno što ste me pozvali.